Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju Dnevni komentar. Naš današnji gost je gospodin Gregurović, gradonačelnik Krapine, aktualni gradonačelnik i kandidat za gradonačelnika u novome mandatu. Hvala što ste našli vremena da dođete u našu emisiju i dobar vam dan. Dobar dan, hvala vama na pozivu i lijep pozdrav svim gledateljima televizije Zapad. Evo ga, onda možemo odmah krenuti sa prvim pitanjem. Koji je po vama najveći potencijal grada Krapine i zašto? Da li je to neki gospodarski, turistički, sportski, kulturni, obrazovni ili neki drugi? Pa u svakom slučaju, ono što moram reći, Krapina je grad duge i bogate povijesti. Krapina je grad koji je uistinu pun potencijala. Ti potencijali su se počeli s vremenom razvijati, dakle i u svim segmentima Krapina ima svoj potencijal. Što se tiče obrazovanja, dakle, možemo slobodno reći da imamo sve segmente zastupljene od onog predškolskog odgoja, osnovnoškolskog, srednjoškolskog, pa sad i visokoškolskog, dakle sveučilištem Hrvatsko zagorje Krapina, koje je evo postalo državno, dakle i naši sugrađani, naši mladi mogu besplatno studirati sad u Krapini, ne moraju ići u Zagreb. Dakle, tu leži taj jedan potencijal. Volimo reći da je Krapina grad povijesti i kulture i uistinu ona to jest. Dakle, uz naše crkve koje imamo, koje imaju svoju prepoznatljivost i vrijednost, tu je i poznato nalazište krapinskog neandertalca, tu je poznati Krapinski festival Tijan kajkavske kulture, niz drugih manifestacija koje se odvijaju kroz cijelu godinu i evo tu leži također još ona prilika. Što se tiče gospodarstva, također mislim da možemo slobodno reći po pokazateljima i brojkama koje imamo od Hrvatske obrtničke komore i Hrvatske gospodarske komore, dakle Krapina je i grad gospodarstva, iako to možda onako na prvu izgleda da se gospodarstvo možda razvija više negdje drugdje, samo što je u Krapini slučaj da je praktički to na nekoliko lokacija i kad se uzme broj zaposlenih u gospodarstvu na području grada, vidimo da je i Krapina tu prednjači, dakle što se tiče naše Krapinsko-zagorske županije. Ono što svakako mogu reći kad se to sve sažme, Krapina je grad bogate povijesti, bogate kulture, Krapina je grad i sa turističkim i gospodarskim potencijalima. Naravno, ništa ne ide preko noći i za sve treba vremena. Isto kao što je trebalo vremena da se sagradi novi muzej krapinskih neandertalaca i trebalo je više od 10 godina da se dođe do samog otvorenja, tako i za druge projekte koje su u pripremi, dakle, treba vrijeme da se oni realiziraju. Isto tako što se tiče samog gospodarstva i gospodarske zone koja se u Krapini počela razvijati, već sam u nekoliko navrata spomenuo da je Krapina doživjela dva ozbiljna udarca, ja bih to rekao, na taj način. Prvi je bio kad je nekadašnja kompleks krapinske tekstilne industrije, dakle, prodan kad ga grad nije kupio, kad je grad propustio tu priliku, to je negdje bilo, dakle, tamo prije 20-ak godina. Zašto to govorim? Zbog toga jer je gore bilo praktički od zgrada, od hala, od željezničke pruge kolosijeka koja je išla u taj kompleks, od pristupa na Zagorsku magistralu i praktički svi preduzvjeti su bili da se gore može razvijati gospodarska zona. Kad se gospodarska zona počela razvijati na postojećoj lokaciji, preko one pruge nije mogao ni šleper ući do gospodarske zone i naravno da je trebalo napraviti infrastrukturu i sve ono što je potrebno da bi se ta gospodarska zona mogla razviti. Dakle, i u prijašnjem mandatu prijašnjeg gradonačelnika napravljena je pristupna cesta do zone uz pomoć Hrvatskih cesta. Napravljeni su neki drugi preduvjeti i polako evo, gospodarska zona se počela puniti sa novim sadržajima. I tu onda nastaje onaj drugi, ja bih rekao, udarac gdje je Krapina propustila priliku. Dakle, kad se počela graditi spojna cesta od Zaboka do Krapine, smatram da se ta cesta trebala početi raditi od Krapine prema Zaboku i na taj način bi se gospodarska zona otvorila.
A također moram spomenuti da u prijašnjim planovima za vrijeme prijašnje vlade nije bilo, dakle, uopće u planu da ta cesta prođe kroz gospodarsku zonu i ta jedna velika nepravda je ispravljena na sjednici vlade koja je održana za dan grada 2019. godine u Krapini, kad je vlada donijela odluku da će se i ta cesta napraviti kroz gospodarsku zonu. Evo, pripremana je dokumentacija, nedavno je proveden postupak nabave za izradu projektne dokumentacije za izgradnju te ceste. Donijeta je odluka o odabiru projektantske kuće koja će to raditi. Vrijednost je, dakle, negdje oko 1.100.000 uvećano za PDV. I moram reći da već samim tim kad se je čulo da će cesta ipak proći kroz zonu, jer to je cesta, vrijednost te ceste je takva da grad teško da bi to sam mogao realizirati, ali već sama ta najava je pokrenula određene stvari. Dakle, mi sad imamo situaciju da tvrtka Knauf u gospodarskoj zoni gradi svoj novi proizvodni pogon, da je jedna tvrtka otkupila preko 50.000 kvadrata zemljišta za izgradnju proizvodnih hala. Evo, prije desetak dana je otkupljeno 36.000 kvadrata zemljišta za izgradnju retail parka. To je onaj trgovački centar kao što je ispred Supernove Arena centra. Dakle, i tu će se zaposliti oko 120 ljudi i vidimo da se nešto počelo događati. Isto tako, evo, županija je sagradila poduzetnički inkubator u zoni vrijednosti 33 milijuna kuna, za što je grad darovao 8.200 i nešto kvadrata zemljišta. Taj projekt su popratili iz europskih fondova Ministarstvo gospodarstva sa 20 milijuna, Ministarstvo regionalnog razvoja 1,5 milijuna. I evo, tu se je sad počela, dakle, i ta gospodarska zona razvijati. I nakon što ta cesta prođe kroz zonu, onda će se i ona u potpunosti otvoriti. Ovoga, Krapina je u biti jedno središte prema kojem gravitiraju mnoge općine i gradovi. Pa kako bi ocijenili suradnju sa susjednim gradovima i općinama? Pa dobro, ja moram reći da imamo uistinu dobro i korektnu suradnju, jer mislim da i nekadašnji ustroj, kad su bile one bivše velike općine, je bio napravljen na način da praktički i ove susjedne općine koje su sad samostalne, koje su se odvojile, praktički su sastavni dio ovog krapinskog prstena, jer praktički njihovi građani gravitiraju prema Krapini. Dakle, u Krapini obavljaju one stvari koje možda u svojim općinama nemaju, liječnika, dakle, radno mjesto i slično. Tako da mislim da je tu suradnja kvalitetna, dobra. Imamo sa jednom općinom gdje su malo ovako odnosi čudni, ali ne radi nas, nego radi aktualnog načelnika, ali uglavnom ja mislim da je tu vrlo jedna dobra, korektna suradnja. Na kraju krajeva, evo, imamo i nekoliko zajedničkih projekata na kojima surađujemo i koje smo zajednički razvijali. Jedan od tih projekata je izgradnja širokopojasne infrastrukture, odnosno brzog interneta na području grada Krapine i susjednih općina Đurmanec, Jesenje, Petrovsko i Radoboj. Projekt vrijedan negdje oko 59,5 milijuna kuna, koji se financira iz europskih fondova otprilike 50%, preostali dio financira T-com. U izradi je, bio je trenutno natječaj za izradu projektne dokumentacije. Do negdje lipnja je prema planu bi trebala biti donijeta odluka o odabiru tko će tu projektnu dokumentaciju raditi i do konca godine je po planu predviđeno da se projektna dokumentacija izgradi i početkom sljedeće godine bi trebala već početi prvi radovi na izgradnji širokopojasnog interneta, a kompletni projekt bi trebao biti završen do konca 2023. godine. Ono što moram posebno kod tog projekta naglasiti, da smo mi jedini koji smo prošli iz naše županije na tom natječaju. To je prva stvar. Druga vrlo bitna stvar je da to grad, a ni susjedne općine neće koštati ništa. Dakle, naše ulaganje ništa i neće biti pokriven samo onaj uži centar, nego i svi ruralni dijelovi. I to je najvažnije, da brzi internet dođe do svih. Evo, možemo vas još pitati kako bi ocijenili suradnju sa županijskom vlasti, kako s nacionalnom vlašću. Vidimo da do sada nijedna vlada nije bila toliko involvirana sa projektima i potporom koju davaju što gradu Krapini, što samoj Krapinsko-zagorskoj županiji. Evo, ja moram reći što se tiče županije da imamo jednu korektnu suradnju.
i mislim da svi imamo zajednički cilj, a to je razvoj, dakle, županije, grada i drugih gradova i općina, no međutim županija ne može baš tu puno pomoći jer situacija je takva da županija nema financijske kapacitete kojima bi mogla značajnije pomoći, ali što se tiče Vlade Republike Hrvatske, ja moram priznati da smo tu uistinu zadovoljni. Evo, kroz nekoliko posjeta ministara vidimo koliko je uloženo. Sad kad je bio ministar Ćorić u posjetu Krapini, praktički iz tog ministarstva, ali i državnih tvrtki koje su u sustavu tog ministarstva, dakle poput Hrvatskih voda, HEP-a, Fonda za zaštitu okoliša i slično, u protekle 4 godine na području grada je došlo preko 60 milijuna kuna i evo, to je jedna izuzetno dobra stvar. Naravno, tu su i druga ministarstva poput Ministarstva kulture, Hrvatskih cesta, ali i svih drugih, da ih sad pojedinačno ne nabrajam, i tu su daleko veće mogućnosti koje možemo iskoristiti. Ono što je važno praktički istaknuti da parlamentarni izbori su bili prošle godine, sljedeći su tek za 3 godine i mislim da je sad ovo vrijeme, pravo vrijeme da se iskoristi i ta mogućnost, dakle, da se što više povuče sredstava kako iz nacionalnih natječaja, tako i iz natječaja koji se financiraju iz EU fondova. Što su prema vama trenutno najveći izazovi grada Krapine? Znači, prema vašem mišljenju, na čemu se treba najviše raditi? Pa definitivno, evo, ono što je, mi smo pripremili nekoliko projekata, dakle, čuo sam jednom prilikom, netko je rekao da samo projektiramo. Pa naravno da samo projektiramo, jer kad idete doma graditi kuću ili bilo što, trebate imati dokumentaciju da bi uopće mogli pokrenuti. Da bi dobili dokumentaciju, mora napraviti se sve one predradnje koje su bitne, od rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, svih suglasnosti, javnopravnih tijela, dakle, izrade projektne dokumentacije do faze izdavanja građevinske dozvole. I mi za nekoliko projekata sad imamo pripremljenu projektnu dokumentaciju. Ono što nam je nekako najveća želja, to je realizacija projekta Crna Kraljica, vrijednosti negdje oko 10 milijuna eura. Zašto? Zato jer mislim da će taj projekt, kad se realizira, dakle, otvoriti u potpunosti jednu novu perspektivu turističku, ali i gospodarsku grada Krapine, jer mi imamo sad Muzej krapinskih neandertalaca, koji je također izgrađen uz pomoć Ministarstva kulture, i sad trebaju oni dodatni, dakle, sadržaji. Ti dodatni sadržaji, kao što sam rekao, će se otvoriti i sa tim projektom. Naravno da je trebalo vrijeme i mi smo, evo, za taj projekt Crna Kraljica iz europskih fondova dobili negdje oko 2 milijuna kuna kako bi se napravili sve one potrebne radnje do gotovosti projektne dokumentacije, poput geomehaničkih istraživanja, dakle, geodetskih elaborata, projektiranja i sl. Projekt Crna Kraljica obuhvaća 3 komponente. Prva komponenta je uređenja brda Josipovac između muzeja na Hušnjakom i Franjevačkom samostana, gdje će se urediti pješačke staze, dakle, turističko-informativni centar. Naravno, to će biti popravčeno i sa novim modernim digitalnim tehnologijama proširene stvarnosti. Druga komponenta je uređenja lokaliteta Stari grad, koje bi obuhvatilo uređenje same zgrade Palasa, gdje bi se trebao urediti Muzej Crne Kraljice, gdje bi se trebao urediti jedan ugostiteljski dio, ugostiteljski sadržaj, prolaz kroz pećinu kod Starog grada, Vidikovac na vrhu tog brijega, naravno sa uređenjem pristupnih staza, šetnica, uređenjem ljetne pozornice, ali isto tako u projektu je i dovođenje potrebne komunalne infrastrukture koje trenutno gore nema. I treća komponenta je onda viseći most iznad Krapine koji bi povezao ta dva brda, koji je, evo, ideja se rodila na temelju one legende o Čehu, Lehu i Mehu, koja govori da je nekad iznad Krapine bio kožni most. I taj most je isprojektiran, to će biti jedan viseći most. Projektirala ga je tvrtka Ponting iz Maribora. Oni su poznati po tome što su projektirali Pelješki most, ali mi smatramo, evo, da će to biti jedan novi dodatni impuls i sadržaj. Bilo je isto upita kako
će se prolaziti, dolaziti. Naravno, na most neće moći tko kako hoće, nego će biti kontroliran ulaz na sam most. Još jedno pitanje koje u biti muči cijelu Hrvatsku. Kako zadržati u vašem slučaju mlade u gradu Krapini ili kako čak privući mlade obitelji da dođu živjeti na područje grada? Ja bih rekao prvenstveno, mi smo u proteklom razdoblju puno napravili na komunalnoj infrastrukturi, jer moramo priznati da vanjska naselja, vanjskim mjesnim odborima još ponegdje nije bilo ni one osnovne infrastrukture poput ceste, vodovoda, javne rasvjete i slično. I kako možemo očekivati da će neko ostati u nekom tom naselju ako im se ne napravi prvo ta potrebna komunalna infrastruktura. Tako da evo, na taj način je napravljen prvi korak da uopće ljudi počnu razmišljati da ostanu tu gdje su. A drugi segment je evo ono što je trenutno u Krapini fali stanova na tržištu. Tu smo pripremili određene predradnje, dakle parcelacijama zemljišta za izgradnju stambeno-poslovne zgrade. Imamo u gradskom vlasništvu 2-3 lokacije gdje bi se trebali raditi stanovi POS-a koji su onda jeftiniji i slično. A ono što smo po prvi puta uveli u proračun i za što će ići javni poziv, to je sufinanciranje stambenog zbrinjavanja mladih obitelji. Ne samo onih koji žive trenutno na području grada da ostanu ovdje, nego i onih koji će se doseliti na područje grada. Ta sredstva možda nisu velika i neće netko odlučiti da će baš zbog toga doći u Krapinu ili ostati, ali će im možda biti na neki način lakše donijeti zbog toga odluku. Tu će se sufinancirati izgradnja stambenih kuća, obiteljskih kuća sa nepovratnim sredstvima od 35.000 kuna, kupnja stana ili kuće također sa 35.000 kuna jednokratno nepovratno. Kroz 5 godina treći program je da se može kroz 5 godina sufinancirati kamate na stambene kredite u iznosu 50% kamata, što ne isključuje one sufinanciranje od APN-a. Praktički, s obzirom na indeks razvijenosti, APN sufinancira na području grada 33% kamata. Uz ovih 50% od grada, u prvih 5 godina kad su i kamate najveće, se može dobiti sufinanciranje preko 80% kamate na stambene kredite. I četvrta mjera je mjera za sufinanciranje dogradnje ili adaptacije postojećih stambenih objekata za dobivanje novog stambenog prostora. To je ako netko, ne znam, želi dograditi kuću ili ima tavan pa ga želi preurediti u tavanski stan, znači, i da na taj način se ipak ovdje zadrži, onda će se i tu moći dobiti ta jednokratna nepovratna pomoć. Evo ga, možemo se dotaknuti i kako je stanje okoliša na području grada Krapine, koliko se Krapina brine o okolišu. Neki gradovi su napravili zelene otoke, najavili su suradnju sa Fondom zaštite okoliša, plave žute kante. Ima li Krapina sličnih ekoprojekata? Pa ja mislim da je Krapina, ne mislim nego sam siguran i to mogu slobodno reći, da je Krapina predvodnik što se tog dijela tiče. Krapina je već prije 10-15 godina postavila eko otoke koje se, moram reći, ponekad nisu pokazali kao najbolje rješenje, jer nažalost, bez obzira što imamo reciklažno dvorište, građani još svašta bacaju uz te eko otoke i onda je to teško sortirati. Prvi u našoj županiji smo sagradili reciklažno dvorište gdje građani besplatno mogu dovesti, dakle, svoj otpad, izbrinuti propisano. Također, napravljena je bila prva faza sanacije odlagališta komunalnog otpada Gorjak. Sad je krenula sanacija, dakle, potpuna sanacija tog odlagališta. Evo, na taj način će se i taj dio riješiti. Evo, već prije su podijeljene, svi građani imaju zelenu kantu za miješani komunalni otpad, imaju plavu kantu za reciklabilni otpad. Na reciklažnom dvorištu se vide žute kante koje su već došle, koje će se podijeliti građanima za plastiku. A ono što nam je onda nekakav cilj u sljedećoj godini je da se još nabave komposteri i podijele komposteri. Tako da uistinu možemo reći da i po tom pitanju se puno napravilo. Možda te neke stvari nisu toliko uočljive i toliko primjetljive, ali se uistinu radi. I ono što sam posebno ponosan,
kad govorimo o zelenoj Krapini i čistoj Krapini, da tko god dođe u Krapinu vidi da se grad redovito čisti, redovito održava, da imamo grad pun cvijeća, evo sad će uskoro krenuti i sadnja ovih ljetnica i da grad stvarno prekrasno izgleda. Dotaknuli ste se velikog broja projekata koji se provode ili koji su u planu da će se provesti, no postoje li neki na koji ste posebno ponosni i koji ste napravili za vrijeme svog mandata? Pa teško je sad spomenuti bilo koji projekt. Evo nekoliko projekata smo dakle ovdje spomenuli. Svakako ono što sam rekao, projekt od kojih puno u budućnosti očekujemo, to je projekt Crna Kraljica, za što je pripremljena projektna dokumentacija. Mogli bi sad ići nabrajati svi mostovi koji su sanirani ili sagrađeni. Malo se znaju ljudi šaliti da u mojem mandatu sam se bavio mostovima, ali ako se sjetimo 2015. godine kad je došlo do one havarije na Zagorskoj magistrali u Podgori, kad se urušio most na Zagorskoj magistrali, tad se upalila lampica, alarm. Evo, nakon toga je niz mostova sanirano, uređeno, sa Hrvatskim cestama su sanirani nadvožnjaci, jer to je ona osnovna i bitna komunalna, recimo tako, komunalno-prometna infrastruktura i evo, taj dio je riješen. Ono što se tiče dakle naših najmlađih, mi smo dogradili naš gradski dječji vrtić za dvije nove odgojne skupine, povećan je kapacitet za 40-tak djece, naravno sufinanciramo boravak djece i u privatnim vrtićima i u vrtićima na području drugih jedinica lokalne samouprave, jer možda netko ko radi u nekoj drugoj općini mu je zgodnije da dijete ostavi u tom vrtiću kojemu je bliže poslu. Isto tako, produžen je rad, odnosno pokrenut je popodnevni rad gradskog dječjeg vrtića, pokrenuti su novi programi. Naravno, tu je niz drugih projekata i stvarno bi sad bilo teško kad bi išli nabrajati sve što je napravljeno, teško bi bilo sve nabrojiti. Ja bi možda tu još posebno samo istaknuo jedan projekt za koji mislim da je evo stvarno naišao na jedno pozitivno je prihvaćen od strane građana, to je izgradnja šetnice u Skrapinčicu na potezu od DM-a do policije. Dakle, gdje je šetnica praktički svaki dan puna, gdje je puno ljudi šeće i stvarno je jako, jako dobro prihvaćena. Naravno, bilo je nekih primjedbi vezane za otpadne vode koje se slijevaju i mirise, no međutim, poslije je utvrđeno da nije tu problem toliko u tome, nego kod pojedinih zgrada su se septičke jame koje te zgrade imaju su se zatvorile, začepile, pa je to izlazilo na površinu u jednom zatvorenom dijelu gdje se nije to dakle moglo vidjeti, ali kad se utvrdilo, evo i taj dio je riješen. U svakom slučaju mislim da evo kad se gleda praktički od sjevernog dijela grada, od separacije pa gdje je uređena prema školi Augusta Cesarca šetnica, ova šetnica kroz grad, mislim da je tu evo uistinu i u tom dijelu puno napravljeno. Ono što smo također, na što smo posebno ponosni, je da svaki naš mjesni odbor ima svoje sportsko igralište, da je u većini naselja napravljeno dječje igralište, jer nam je bila želja da sva djeca imaju jednake mogućnosti kao i djeca koja žive u centru i mislim da je tu napravljen stvarno jedan veliki iskorak. Ono što sad trenutno radimo, to je izgradnja nogometnog igrališta s umjetnom travom na sportsko-rekreacijskom centru u Podgori. Evo, što se tiče sportskog centra, ja bih samo možda podsjetio da su prije nekoliko godina zamijenjene stolice na tribinama, da je zamijenjen dio krovišta iznad svlačiona, uređen dio svlačiona, pomogli smo kod uređenja teniskih terena, nedavno smo zamijenili podloge na tribinama na rukometnom igralištu i sad se radi to igralište sa umjetnom travom gdje će nam Hrvatski nogometni savez donirati umjetnu travu. Mi smo u obvezi napraviti pripremne radove, podlogu, drenažu, rasvjetu, ograde, sve ono što treba. Ali u sklopu tog projekta će se izgraditi cesta koja ide od Podgore prema centru, koja će ići između glavnog igrališta i Krapinčice. Na taj način će se smanjiti
promet kroz sam sportski centar. To će postati na neki način pješačka zona, s obzirom da se gore kreće velik broj djece, velik broj ljudi. Povećat će se na taj način i sigurnost, a u sklopu tih radova će se onda i rekonstruirati postojeća cesta koja je izuzetno u lošem stanju od područne škole u Podgori do samog sportskog centra. Ako se ne varam, vi krećete po svoj treći mandat, imate već iskustva vođenja grada Krapine. Možete nam izdvojiti još možda neke prednosti koje smatrate da imate ispred svojih kandidata? Ja poštujem sve protukandidate, no međutim, eto, smatram da sam se u ovih proteklih dva mandata dokazao da uistinu građani vide da je puno toga napravljeno, da su napravljene pretpostavke za daljnji razvoj grada. I eto, želja mi je da ove projekte koje smo pripremili, da ih u narednom razdoblju i realiziramo. Mi svi volimo Krapinu i svima nam je Krapina na prvom mjestu. Imamo određeno iskustvo iza sebe što se tiče vođenja grada. Mislim da to građani prepoznaju i ja vjerujem da će mi dati povjerenje za treći mandat. Aktivni ste u DVD-u. Evo, vidjeli smo, ako se ne varam, prošli tjedan je došlo i novo vozilo nakon 25 godina. Pa evo, hoće li biti novih ulaganja u DVD ili općenito u vatrogastvo? Pa ja bih rekao, što se tiče vatrogastva, da ako se bilo što dogodi, dakle bilo kakvu havariju, nisu tu samo požari, nego i prometne nesreće. Evo, vidjeli smo sad situaciju sa potresom ili bilo što drugo da je, uvijek koga se prvo zove i na koga se može osloniti, to su vatrogasci. To je jedna uistinu organizirana, dakle, djelatnost. Naravno, osim njih tu je i hitna pomoć policije, ali sad govorimo o vatrogastvu. Što se tiče samog vatrogastva, evo, ja sam u vatrogastvu od 95. 96. godine član DVD-a, aktivni i operativni, prošao sam sve niz tečajeva osposobljavanja, vatrogasni časnik prve klase sam. Bio sam jedno vrijeme prije nego što sam postao gradonačelnik i predsjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva Krapina. Na području grada Krapine djeluju 4 dobrovoljna vatrogasna društva i javna vatrogasna postrojba. U ovih proteklih 8 godina pomogli smo da se izgradi garaža i uredi prilaz kod vatrogasnog doma u Škaričevom. Pomogli smo da se napravi unutarnje uređenje i fasada na vatrogasnom domu u Lepajcima. Ove godine su osigurana sredstva za zamjenu stolarije i uređenje fasade na vatrogasnom domu u Donjoj Šemnici. Što se tiče vatrogasnog doma u Krapini, praktički gore smo imali situacije da je krovište bilo pred urušavanjem, tako da je grad također kroz proračun pomogao da se može zamijeniti krovište, urediti taj vatrogasni dom. Što se tiče vozila, evo, sva vatrogasna društva na području grada imaju kombi vozilo i imaju ili navalno vozilo ili cisternu. DVD Krapina ima 3 vozila, dakle, osim navalnog vozila, kombi vozila, sad smo dobili ovu cisternu iz programa MUP-a. Cisterna koja je uistinu ko navalno vozilo, vrijednosti negdje oko 1.900.000 kuna, što si DVD Krapina sam nikako ne bi mogao kupiti, a važno je spomenuti da je DVD Krapina najstarije vatrogasno društvo na području Krapinsko-Zagorske županije, da je jedno od najstarijih vatrogasnih društava na području Republike Hrvatske. Što se tiče opremanja javne vatrogasne postrojbe, također sjećam se prije 10-15 godina u javnoj profesionalnoj vatrogasnoj postrojbi bila je jedna Lada Niva, bio je tam 130 vatrogasna cisterna, bio je tam 190 kao tehničko vozilo. Danas u javnoj vatrogasnoj postrojbi kupili smo novo, 2013. smo kupili novo navalno vozilo sa duplom kabinom na manovom podvozju. Imamo, dakle, jednu autocisternu koju smo dobili na korištenje preko programa Ministarstva gospodarstva. Preko Ministarstva poljoprivrede jedno pick-up terensko vozilo. Nabavljeno je šumsko vozilo Univok, nabavljeno je tehničko vozilo, nabavljeno je još dosta, dakle,
vozila i uistinu je tu vatrogasna postrojba, što se tiče voznog parka, možemo reći da je stvarno ima jedan respektabilan vozni park. Osim toga, nabavljeno je eto i uređaj za punjenje izolacijskih aparata, odnosno boca za izolacijske aparate i niz druge opreme koju jedna takva postrojba mora imati. Jedan od većih problema koju ima Krapina, to je organizacija javnog prevoza, odnosno prvenstveno povezanost Krapine i Zagreba. Pa dakle, osim toga imamo problem dakle i sa povezivanjem unutar grada, jer moramo znati da imamo puno naselja koja nisu blizu centra, gdje se teško dođe do centra. Svi mi moramo pogledati sami sebe i reći da gdje god idemo volimo otići automobilom i vrlo rijetko koristimo nekakav javni prijevoz, no međutim još uvijek ima naših starijih sugrađana koji nemaju automobili, koji ne mogu možda sami doći, ali evo kroz niz proteklih godina upravo za takve sugrađane pokrenut je niz programa poput pomoći u kući za starije osobe. Evo sad je program Zaželi 1 za koji se dobilo 10 milijuna kuna koji je završen, sad je krenuo program Zaželi 2 za kojeg se dobilo 5 milijuna kuna. Dakle, na taj način gerontodomaćice, ali i drugi dolaze do naših starih sumještana, dopeljaju im lijekove, možda one kućne potrepštine, pomognu im, dakle, tako da i na taj način im se olakša. A što se tiče povezanosti sa Zagrebom, naravno da tu nismo zadovoljni. Činjenica je da su autobusi koji su išli praktički prazni, ali evo nekako se je to uspjelo održati. A ono što nas veseli, to je elektrifikacija pruge do Krapine. Sad znamo da je pruga elektrificirana do Zaboka. Veselimo se da bude elektrificirana i do Krapine. Evo i u državnom proračunu ove godine su osigurana sredstva za projektiranje. Isto tako iz europskih fondova je došlo negdje oko 8 milijuna kuna za izradu studijske dokumentacije za izgradnju pruge koja bi se trebala spojiti od Lepoglave do Krapine i na taj način pruga bi bila, Varaždin bi sa Zagrebom bio povezan preko Krapine i Zaboka i na taj način postajemo dio tog prstena. Naravno da nisu to projekti koji se mogu realizirati u godinu i dvije, ali ono što je najvažnije je da je pokrenuta izrada dokumentacije, da su projekti pokrenuti. Na kraju krajeva i za ovu elektrifikaciju do Zaboka znamo koliko je trebalo vremena da se sve pripremi do ove faze sat realizacije. Evo, kako smo se približili samom kraju emisije, zadnje pitanje je evo, vaše obraćanje potencijalnim biračima i vašim građanima. Evo, poštovani sugrađani, drage Krapinčanke i Krapinčani, u ovom proteklom razdoblju vidjeli ste puno, da se puno radilo, puno se radi, a puno će se i raditi. Stoga vas pozivam da date povjerenje meni kao vašem gradonačelniku, da date povjerenje listi za gradsko vijeće koju ću predvoditi i da zajedno nastavimo i dalje zajedno za Krapinu. Evo, gospodine Griguroviću, hvala što ste bili naš gost u današnjoj emisiji, a vi, dragi gledatelji, gledajte nas ponovno u novoj emisiji Dnevni komentar. Doviđenja. Hvala vama i lijep pozdrav.